tebi i tvojoj gošći. Sve više ljudi odlučuje se na tretmane bioenergijom. Među njima su i profesionalni sportaši poput Ivana Balića koji svojim iskustvima potvrđuje djelotvornost takve terapije. U sljedećim minutama predstavit ćemo vam Branka Ivanovića koji uspješno liječi svoje pacijente po metodi proslavljenog bioenergetičara Zdenka Domančića iz Slovenije. Mnogi pacijenti koji prvi put dođu na tretman s Branku Ivanoviću ostanu iznenađeni kako im organizam reagira zbog bioenergije. Gospodin Ivanović se za bioenergiju zainteresirao kada je htio pomoći bolesnim roditeljima, pa je s njima otišao u Kranjsku Goru k jednom od utemeljitelja tog načina liječenja, Zdravka Domančića, koji je nakon toga uspješno izliječio njegove roditelje. Tada se i on odlučio baviti bioenergijom, za koju kaže da je to energija koja nas okružuje, a njezino si djelovanje temelji isključivo na usmjeravanju i protoku energije u organizmu. U ljudskoj prirodi je da čovjek sam sebi i drugima može pomoći rukama. Vi imate instinkt, kad vas boli zub stavite ruku, kad se lupite u koljeno stavite ruku, kad vas bole leđa stavite ruku. Znači samo treba ovladati tehnikom. Čovjek kad ode u energetski disbalans nastupa bolest. Jel? Znači sa ovom energijom mi samo ovoga izbalansiramo osobu, pojačamo cirkulaciju, unesemo energiju, znači pomognemo tom malom doktoru nama da se bori protiv problema koji je nastupio. Do sad je kroz njegovu ordinaciju prošlo više od 800 pacijenata s raznim dijagnozama, od sportskih ozljeda do ozbiljnih bolesti, čak i karcinoma. Rezultati su bili različiti, no ističe da su najbolji pokazatelji njegova rada liječnički nalazi. Znači, kad dođe čovjek sa rupturom mišića od 2, 3, 4 cm ili kad dođe sa lošom krvnom slikom ili sa lošim nalazima bubrega, jetre, štitnjače i onda nakon terapije, kad ponovi nalaze u roku od, ne znam, 2-3 tjedna, kad se na slikama vidi da rupture više nema, da je su krvna slika skroz drugačija, znači da organi su počeli obavljati svoju funkciju, to je najbolji rezultat, to je najbolji pokazatelj koliko je ova metoda uspješna. E, naravno, onda kad ti pacijenti kad dođu sa tim novim nalazima kod svojih liječnika, liječnici su ostaju malo u čudu. Među njegovim pacijentima je 34-godišnji Ivan Knežević. Za tretmane se odlučio zbog stalne premorenosti te loše cirkulacije. Prošli mu je tjedan bio prvi tretman. Sve samo mogu reći pozitivno. Za sad pozitivno, jer svako od nas kreće s nekom skepsom kad ne poznaje na teren, ali nekako nakon prve te terapije mogu reći da je ugodan osjećaj. I dok se Ivan tek upoznaje s učincima bioenergije stalne mušterije na njegovim terapijama, su profesionalni sportaši od nogometaša, skijaša te rukometaša. Tako na tretmane dolazi i hrvatski rukometni reprezentativci predvođeni Ivanom Balićem. Josip Valčić i Gorost Škof, rukometaši Zagreba, ističu da su na tretmane počeli dolaziti na nagovor suigrača. Probao, krenuo i meni je išlo to na bolje. Rame mi je praktički skroz prošlo, znači vratio mi se šut i sve tako dalje. A zglob ima malo veći problem, pa malo to duže trajamo reći. Ja se nadam i vjerujem da će i to proći. Jer vjerujem u te stvari, probao sam, osjetio na svojoj koži i ide na bolje. Znači ima tu nečega. Za razliku od klasične medicine, ovdje se ne rabe nikakvi lijekovi ili preparati, stoga se mnogi pitaju nije li bioenergija zapravo placebo efekt. Najbolji primjer su recimo mala djeca. Znači, nažalost ima i male djece dosta bolesne, tako da se ima priliku raditi djecu od 2, 3, 4 godine, koje nisu mogli spavati od glavobolja, koje sve što bi pojeli su povraćali i drugi razni problemi. I nakon jedne, odnosno dvije, možda u nekim slučajima i više terapija, te gobe su u potpunosti nestale. Znači, kod njih nema placebo efekta. Prije dolaska na tretmane svakomu se pacijentu provjerava zdravstveno stanje. Nakon toga slijedi četverodnevna terapija. Prema kodeksu cijene usluga nema, već to ostaje na volji pacijenta. Posljednjih godina zbog uspješnih rezultata za ovakvu vrstu liječenja raste i zanimanje klasične medicine, a mnogi ističu da se one međusobno dopunjuju.